Molim? Koga je indoktrinirao vlast? Pa ima u izvješću ja puno toga, što je vrlo korisno i indikativno. Neke političke opcije? Nema potrebe da vam sad prepričavam sastanak o tome, mislim da su stvari sasvim prepoznatljive. Je li nekakvi vaš posebni savjetnik za nacionalnu sigurnost, gospodin Kopal, isto radio nekakve analize ovog pitanja, ima li tu nekakve zaključke? Ne, nije radio nekakve analize. On je moj savjetnik, možemo se konzultirati, ali izvješća su radile one institucije koje na predmetu rade. A to su DORH, policija i SOA. Ima li možda govora da biste vašu trg mogao otvoriti kao što je prije bio ili dalje ostavao? To nije stvar koju će odlučivati vlada. Dakle, to je sigurnosna procjena. Što se toga tiče, dakle, ajmo se malo vratiti unazad. Pa ja moram priznati, ja ne znam i jednu državu gdje su institucije ovako dostupne bile do tog trenutka kao kod nas. Ja mislim da ne postoji ni jedna. A dosta sam vlada i parlamenta posjetio. Dakle, ovakav light pristup institucijama u smislu čuvanja sigurnosti institucija, kakav smo imali do tog događaja, jednostavno nije bio nigdje drugdje, barem koliko ja znam. Možda ima zemalja koje su još manje u svojoj kulturi ili povijesti imali ovakvih slučajeva. Ovo je procjena policije, procjena sigurnosnih službi. Što se toga tiče, svi oni koji i dan danas žele primjerice mirno prosvjedovati na Trgu Svetog Marka, mogu. Najave, otvori se ograda, uđu, protestiraju, zvižde, pjevaju, puštaju glasnu muziku, sve ok. Dakle, osim šetanja, sve drugo je u okvirima dopušteno. Nakon tog događaja koji se dogodio, znali ste zadatak u ministru Božinoviću da se naprave novi sustavi boljeg osiguranja Markovog trga. Jesmo li od tog trenutka došli negdje dalje od samo ružne ograde koja stoji tamo koja je bila odmah tada i tog dana? Jesmo li uspjeli napraviti nekakav plan nekakvog modernijeg, suverenijeg sustava osiguranja tog trga da bi se on ipak mogao, barem do crkve, pustiti turistima koji svaki dan stoje tu na ograde? A to ću vam Božinović odgovoriti. Mogu samo referirati na ovu temu, na izjavu predsjednika Milanovića iz prosinca, kada je on rekao, dana nakon što ste vi imali izjavu, da na zadnje dvije sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost ste vi digli ruku